Pozdrav svima, dobrodošli na Uradi sam ideje. Za danas imam novi projekat za vas, a to je ova divna traka za glavu za zimske dane. Jako cool vunica. A ukoliko želite naučiti kako napraviti, ostanite sa mnom. I evo, počinjemo sa vunicom koju sam koristila. Ovdje vidite plavu nijansu i bijelu. 100 grama na približno 110 metara. Ovo je za iglu od 7 do 8 milimetara. Vidite i sastav vunice naravno. Ja ću koristiti iglu od 6 milimetara. Mislim da super vidite materijal ovako preko videa. Sada možemo početi sa plavom. Pravimo prvo čvoriće naravno. 7, 8, 9, 10 čvorića. I ovo će biti ta neka optimalna širina. Sada počinjemo sa prvim redom. Možete vidjeti kako se pravi. Idemo kroz svaki ovaj. I sada preskačemo ovaj jedan. Idemo opet. Spajamo sve to na kraju. Pa još jednom tu. Opet isto, opet preskačemo jedan. I evo tu smo pri kraju. Posljednji u ovom redu. Evo ga. Ovo je naš prvi red. Imamo 5 ovih dijelova. Tu vidite ove male izbočine. Sada možemo nastaviti sa sljedećim redom. Provlačimo kroz ovaj dio. Radimo po principu isto kao prvog reda, samo što je sada lakše vidjeti gdje provlačimo. Kroz ove veće dijelove tu pravimo po 2. I evo ga posljednji ovdje. Evo što smo sada dobili. Možete fino vidjeti strukturu. Sada možemo dalje sa trećim redom. 2 u visinu i onda nastavljamo dalje.
Nakon već nekog vremena ispraksirate se i ide vam brže. Sada idemo sljedeći red, opet unazad. Ovdje mi je malo teže da povučem, uspjela sam. Opet posljednji. I evo ga. Još jedan je red završen. Vidite tu predivnu plavu. Sada ću da pređem na drugu boju. Ne želim da mi bude samo plavo. Napravit ću je interesantnijom. Naravno ne zaboravite da izmjerite glavu da bi znali koliko centimetara vam treba. I evo me, promijenila sam. Došla sam do kraja. Ostalo mi je samo evo da spojim početak i kraj kao što vidite. I ova metoda spajanja je jako brza i jednostavna. Gotovo, spojila sam. Morat ću da sakrijem još ove krajeve. Naravno i da skratim. Eto ga, skratila sam. A ovo ću da napravim čvorić kako se ne bi razdvojilo. Okrenut ću na pravu stranu. Kao što vidite, ovako bi trebalo da izgleda na kraju. Ukoliko vam se svidio ovaj projekat, lajkajte video, pretplatite se na naš kanal i ostanite u toku sa novim videima. A mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!